Ponor je punk band iz Zagreba, sviraju Lana, Dinko, Jakić i Slobić, sviramo, mislim, 5 godina, evo, ne znam točno, neću lagati, ali mislim da je 5 godina, sviramo punk i to je otprilike to, jednostavna je formula. Novi album je izašao prije, ima već 8 mjeseci, izašao je prvo online, onda smo još napravili ploču, album je isti u principu ko stari, sami smo snimali, sami smo napravili jako albuma, izdali su ga iste etikete, PDV Records i DHP AK47 i manje više ista formula kao i stari album, DIY, trud DIY ekipe. Novi album ima 8 pjesama, mislim da je nešto sitno ispod 30 minuta, sniman je u studiju Kut Sobe koji vodi naš gitarista, na neku ruku smo ga sami snimali. Omot nam je radio Nadan iz Pule koji je jedan mladi ilustrator koji trenutno radi u Zagrebu. Ostalo smo sami napravili, možete ga naći na svim punk distribucijama ili možete ga skinut na našem Bandcampu ili na nekom YouTubeu vjerojatno koji je neko okačio. Nastao 93. ali kao početak benda uvijek uzimamo sjećan 94. budući da nam je tada bio prvi koncert. Iako je bend nastao nešto malo prije i to je jedno 25 godina prijateljstva, ljubavi, stvaranja dobre glazbe za nas petoricu, dobre glazbe za publiku, kako tako. I u svakom slučaju neko srijedom, subotom ide na fitness, neko čita knjige, neko skida filmove, mi se zavučemo u atomsko sklonište i sviramo i to je neka vrsta ispušnog ventila, a ujedno i nešto što mislimo da je kreativno stvaralaštvo i što nas ispunjava i samim tim cijelo postojanje benda se itekako isplatilo kroz ove 24 godine, jer to je više od benda za nas, barem i više od glazbe, to je prijateljstvo i to je nešto zbog čega mi 24 godine poslije možemo doći ovdje u Rijeku, družiti se s tobom, družiti se s ovim tu divnim ljudima i mislim da je to sjajno. I preporučujem svima. Glazba. Pa mijenjala se jest, mislim da se mora mijenjati. Rijetki su bendovi poput Ramonsa gdje se ništa ne mijenja, a i njima se dosta toga mijenjalo, samo što se to tako kaže da se njima nije mijenjalo. Ali mislim da su kod nas se mijenjala u smislu da je uvjetovano bilo s time što si vremenom ipak nešto naučio svirat, što si i se kao osoba razvio pa si skužio da glazba nije samo platforma za energiju i za svirku, nego i za nešto reći, pa smo i kroz pjesme uspjeli nešto i reći. I to su zapravo jedini ti neki smjerovi u kojima se glazba mijenja, ali ona ideologija oko koje smo nastali, a to je prijateljstvo, druženje i ljubav je i dalje tu i to se ne mijenja. Po starom dobrom običaju debelog predsjednika čeka nas gomila druženja, gomila dobre pozitivne energije, nadamo se da ćemo i nešto dobro i odsvirati. Na kraju krajeva, kao i svaki put kako je bilo ovdje u Rijeci, među ovim divnim ljudima, prijateljima na ovom Impuls festivalu ovdje ovoga puta, ali to su ljudi koji su nam i prije radili koncerte ovdje u Rijeci, da ćemo se dobro zabaviti i naravno ponoviti to svi zajedno nekom drugom gradu, u Osijeku, pa onda opet u Rijeci, pa tako to bude u sceni.